Poštovanje, dobrodošli na YouTube kanalu English with Naya. Danas ćemo raditi past perfect tense ili prošlo završeno vrijeme. Past perfect tense se u engleskom jeziku koristi za radnje ili akcije koje se događaju prije neke prošle radnje. Dakle, u ovom slučaju ćemo imati dvije prošle radnje, samo se jedna desila prije druge. Ona koja se desila prije prošle radnje jeste upravo naš past perfect tense ili prošlo završeno vrijeme. Kako se gradi past perfect tense? Gradi se od prošlog vremena glagola have. Pa znamo da je prošlo vrijeme od glagola have had. I bit će u jednini i u množini samo had. I naravno dodaje se glagol koji će biti u past participle formi ili trećoj koloni. Imamo na primjer glagol go. Glagol go bit će, to je baza, glagol ići. U past simple tense bit će went, dok u past participle bit će gone. I upravo taj glagol gone ćemo uzeti kao primjer da vidimo kako se gradi potvrdni, upitni i negativni oblik u past perfect tense. I had gone, ja sam otišao. You had gone, ti si otišao. He, she, it had gone. On, ona, ono je otišao, je otišla. We had gone, mi smo otišli. You had gone, vi ste otišli. They had gone, oni su otišli. Kako se gradi upitni oblik? Pa jednostavno had i lična zamjenica zamijenit će svoj položaj. Had I gone? Da li sam ja otišao? Had you gone? Da li si ti otišao? Had she, he, it gone? Had we gone? Had you gone? Had they gone? I sad još negativni oblik. I hadn't gone. You hadn't gone. He hadn't gone. She hadn't gone. It hadn't gone. We hadn't gone. You hadn't gone. They hadn't gone. I naravno, sada ćemo se pozabaviti malo primjerima kako bi to nama bilo malo jasnije. Mirza had left the office when I arrived. Mirza je već napustio kancelariju kada sam ja stigla. Odnosno, ja sam stigla, njega nisam zatekla. Hatidja asked if we had seen her cat. Hatidja je pitala da li smo vidjeli njenu mačku. Hatidja asked jeste radnja u past simple tense. If we had seen, da li smo vidjeli radnja u past perfect tense. Mi smo prvo morali vidjeti mačku da bismo odgovorili na Hatidjino pitanje sa da ili ne. Kako zapamtiti past perfect tense? Zamislite situaciju da danima pada kiša, a zatim i situaciju kada nastupi poplava. Poplava je nastala zbog velike količine kiše. Dakle, prvo je padala kiša, zatim je nastala i poplava. It had rained for several days before the flooding began. Padala je kiša nekoliko dana prije nego je poplava počela. Riječi pomoću kojih prepoznajemo past perfect tense. Already, when, while, because, just. To je bilo sve za danas. Do sljedećeg gledanja i slušanja. Bye bye.